U susjednim zemljama ili u zapadnom svijetu. Naš čovjek je, a vjerujte, uvjerio sam se bezbroj puta u to, i dovoljno sposoban i dovoljno vrijedan i dovoljno pametan, samo mu treba pružiti istu šansu kao što su to druge političke elite u modernim zemljama osigurale svojim ljudima. A mladi ljudi, iznad svega, kod nas zaslužuju puno veće poštovanje i puno bolju poziciju, jer po potencijalu, po volji, po svim onim vrijednostima koje posjeduju nisu ništa loši, da pače, pružit će uvijek sigurno više od onog što to pružaju neki na zapadu. Zašto vam to želim reći? Vojnički rečeno, ako se neravnopravno borite, onda nemate šanse uspjeti ili morate uložiti puno više energije sa neizvjesnim ishodom. Ako naši gospodarstvenici ili menadžeri nemaju iste kreditne uvjete, nemaju iste tehničke uvjete, nemaju iste druge preduvjete koje im političke elite moraju osigurati, onda iscrpljuju i sebe, iscrpljuju i svoj menadžment oko sebe i svoje ljude, a ne mogu ostvariti onaj efekat koji možda se očekuje od njih. Civilno društvo, političke elite moraju zaista učiniti sve da promijene prvo sebe, jer oni nisu shvatili da moraju biti moderan politički menadžment koji bi stvorio preduvjete za sve ovo dalje što će se događati u društvu i državi. Bez namjere da ovdje pretvaramo ovo u nekakve političke trgline, ali smatramo da zaslužujemo odgovornije politike, da zaslužujemo odgovornije ljude koji će stvoriti preduvjete i mladim ljudima i gospodarstvenicima da izađemo iz ovog stanja depresije u kojem se nalazimo. Često i kroz neke intervjue ističem, vojnik koji je u depresivnom stanju ne može pobijediti. Gospodarstvenik koji je doveden u depresivnu poziciju ne može biti pokretač nečeg pozitivnog. Učenik koji je u depresivnom stanju ili student, jer ga profesor ili netko doveo u takvu poziciju, ne može iz sebe izvući onu pozitivnu energiju koju bi trebao izvući da postigne onaj efekat i cilj koji treba učiniti. Ali ono što je najbitnije, vjerujte u sebe. Dakle, ako imate ideju, ako vjerujete da ćete uložiti dovoljno energije da ostvarite te snove i te ciljeve, onda budite sigurni, nema tih zapreka koje mogu spriječiti to. Samo vam mogu oduzeti više energije, više vremena. Što znači, čovjek je faktor koji odlučuje o svemu. I ako njega stavljate u funkciju pozitivnog tretiranja, ako njega uvažite kao subjekt svega, onda sa čovjekom, s njegovom pozitivnom energijom i sa svim onim energijama koje ćete spojiti u taj jedan zajednički element, možete učiniti čudo. Ali ako mislite da su drugi predmeti, od kompjutera, kao samo sredstvom primarni odnosu na čovjeka, onda ćete izgubiti tu snagu i taj potencijal koji biste trebali ostvariti u svakom poslu. Ono što je najbitnije za vas koji se pripremate za različite životne izazove, ali i za ove puno odgovornije starije ljude koje vidim ovdje, a koji očito primjenjuju jednu metodu da uvijek je dobro učiti, pa i na onim zadnjim danima života čovjek ima što naučiti. Ako samo krenete od pretpostavke da ne znate dovoljno ili da ne znamo dovoljno, da je potrebno educirati se svaki dan, potrebno je usvajati nova znanja, potrebno je to sve uklapati, znači u zajedničke jedne vrijednosti, ali ne izgubiti osjećaj za čovjeka. Nema te funkcije koja se može dovesti u poziciju, da li u biznisu ili u politici, da gazite čovjeka, da zgazite njegovo dostojanstvo, pa bez obzira kako je on to nisko u sustavu subordinacije ili vašeg posla kojim ćete se sutra baviti. Zato što i onaj najmanji u tom sustavu ima svoju vrijednost i može učiniti da taj sustav bude i uspješniji i da bude efikasniji, jer i taj mali kotačić koji je u ljudskom smislu isti kao i svi drugi, ali u onom organizacijskom možda je manji od nekog u sustavu subordinacije, može biti presudan da cijeli sustav da puno više i efikasnije u konačnom rezultatu koji želite postići. Vratit ću se opet na političke elite. Izgubile su osjećaj za čovjeka. Izgubile osjećaj za vrijednosti koje treba vratiti u društvo
i dovele u poziciju da bez jasne strategije nema ni kvalitetnog gospodarstva, ni pokretačkih vrijednosti, znači mladih ljudi. Govorit ću kao Hrvat, kao čovjek kome je stalo da ova država izgleda puno odgovornije, puno ozbiljnije, puno moralnije, puno vrijednije, jer to ovaj hrvatski narod i zaslužuje. Taj potencijal koji Hrvati imaju u domovini, u iseljenoj Hrvatskoj i među Hrvatima u Bosni i Hercegovini, kad bi se spojio u jednu zajedničku strategiju, on može na temelju preduvjeta i predispozicija koje nam je dragi Bog dao, može biti jedna od najsretnijih, najbogatijih zemalja na ovom prostoru. A zašto to nije? Zato što su političke elite podredile sebi interes, a ne strategiju okrenule prema čovjeku i narodu. Nisu na površinu izvukle samo onaj potencijal pameti, nego se ide po rođačkim, rodbinskim i nekim drugim vezama, a ne po odnosu sposobnosti. Dakle, tretirajte ljude prema onome koliko vrijede, koliko su sposobni uložiti sebe u projekat koji rade, jer jedino ćete tako uspjeti da taj projekat onda ostvari onaj efekat i onaj cilj koji se od vas traži. Ušli smo, vjerujte, kao ljudi koji smo iznijeli velik teret u Domovinskom ratu i u politički prostor. Ne želimo više biti taoci pogrešnih politika niti pogrešnih ljudi. Zato što smatramo da smo odgovorno radili svoj posao u Domovinskom ratu, odgovorno ga želimo pred hrvatskim narodom raditi i u političkom smislu. Ako se stvori predodžba da je sve u politici kriminalno, da su svi lopovi, da ništa ne valja, onda je to katastrofa i nacionalna, i politička, ali i državna. Mi želimo pokazati da će na površinu isplivati oni ljudi koji se nisu potrošili, koji nisu sebe umočili u sve te prljavosti i koji će vratiti dostojanstvo i politici, ali i hrvatskom narodu. Tako vam i u biznisu, i u menadžmentu, i u svemu onome što se budete bavili i radili. Nastojite ostati moralni, nastojite ne dozvoliti da vas sitne, uske, interesne ili pojedinačne svoje, ajmo reći, potrebe odvedu u onom smjeru da zanemarite opće ljudske vrijednosti i da uništite ono što je, znači, potrebno da bi se ostvario taj cilj koji ostvarujete u ime korporacije, u ime privatnih investitora i tako dalje. Dakle, još jednom se vraćam u prostoru i vremenu u kojem živimo. Okrenimo se čovjeku i materijalne vrijednosti stavimo u korelaciju sa čovjekom, u funkciju pozitivnih promjena u hrvatskom društvu i budite sigurni da nam svima može biti bolje. Ali unošenje depresije, unošenje jedne crne slike, da je sve loše, da ništa na ovom svijetu ne valja, nego samo pojedine stvari koje se nude na drugi način, treba zapravo odvesti cijeli narod, a posebno mladu populaciju u jednom negativnom smjeru i ne izvući iz nas onu pozitivnu energiju koju kao ljudi pojedinačno, ali kao narod zajedno možemo učiniti. Želim vam zaista kao mladim ljudima, jer 90% vidimo ovdje te populacije, da se ne pokolebate u životu, da ne pokleknete, da ne prihvatite da je nešto nemoguće riješiti, ali da to radimo na jedan demokratski, usklađen način, da nudimo rješenja puno bolja, puno pametnija i da sa političke scene pa i gospodarske pomičemo one ljude koji su se tu 40 ili 50 godina usidrili i misle da nema bez njih života. Tvrdim vam, Domovinski rat je u pozitivnom smislu riješila mlada generacija ljudi. Politički nastupajući tvrdim da ovu promjenu u Hrvatskoj može učiniti mlada generacija sposobnih ljudi od 25 do 35 godina koji su već zreli da preuzmu odgovornost pred izazovom života i promjene odnose u ovom učmalom, uljuljanom, pa ja bih rekao i toliko pasivnom društvu koje misli da je nešto nemoguće promijeniti. U tom pravcu dajem vam podršku, zahvaljujem onima koji su uložili trud da vas okupe ovdje i kroz ovakva predavanja nastojite zaista educirati sebe u svim segmentima života, ali moraju se političkim radom stvoriti preduvjeti da vi imate ravnopravno konkurentsku borbu sa istim vršnjacima ili onim poslovnim ljudima u susjednim zemljama koji su otišli puno ispred nas. Mi taj korak moramo uhvatiti, moramo, znači, unutar sebe skloniti one koji su spremni, što često kažemo, za kilogram mesa ubiti bika i ne žele osim svojih vlastitih interesa otvoriti prostor drugima
da nešto pozitivno naprave. Vi ste ta generacija koja svojim radom, svojim odnosom prema životu možete utjecati i na političke i na sve druge promjene i nemojte se predati, hrabro iskoračite u taj prostor i politički i gospodarski i preuzmite odgovornost za sebe i za generacije koje dolaze poslije vas. Evo, još jednom zahvaljujem svima koji su uložili trud da ovo organiziraju. Nažalost, ispalo je na brzinu da moramo odgoditi neke obaveze u Sisku ili pomjeriti za nekoliko znači sati, pa se ispričavam što je ispalo sve ovako da se usput u kratkom obratim, želeći da iz svega ovoga izvučete jednu pouku i životnu i profesionalnu i ostvarite u svojim profesijama i svojim obiteljskom i privatnom životu uspjeh koji vam zaista od srca želim. Hvala vam lijepo.